Džaner Bajindir, inače odmah na početku mogu vam reći, kod nas u Turskoj svakog osoba otprilike 90% osoba ima dvije ime. A ja inače Mustafa Džaner se zovem, međutim samo lično kartu piše Džaner, a moj dedo Rahmet rekao Mustafa uvijek, a babo mi je rekao Džaner. Dedo nikad nije govorio Džaner, oni su uvijek posvađali kad je on bio živ, ali ovdje nekako meni većinom iz Bosne ljudi znaju kao Mustafa, pošto Džaner malo govoriti teško, pošto kod nas u Turskoj Dž kao se pročita ovdje na bosanskom C, tako da to većinom ljudi me uvijek na početku govorio Caner, tako da možete vi reći Mustafa ili Džaner, meni sve jedno. Upravo ste upoznali simpatičnog Mustafu Džanera, koji je prije 13 godina došao na studij u Sarajevo. Dok je pokušavao da upozna šta želi u životu, boravak u Bosni i Hercegovini mu je bio težak, zbog jezika, ali i zbog nedostatka turske hrane. Tada je odlučio da otvori restoran sa tradicionalnom kuhinjom kako bi se osjećao kao kod kuće. Kao svi Turci i naravno iz BiH ljudi, i ja volim jesti, samo što ja sam naučio naš način i koji nisam našao ovdje u BiH, i onda sam odlučio da otvorim ovdje restoran. Džaner je sam u Sarajevu, njegova porodica u Turskoj i pokušali su ga nagovoriti da se vrati kući. Međutim, on se u Sarajevu lijepo osjeća i nema namjeru da se vraća. Kad je onaj udario korona nakon mjesec dana, to meni bilo baš šok. Niko nije očekivao, nisam ni ja očekivao. Bilo je dvije godine baš teško za mene. Dosta puta sam razmislio da se vratim u Tursku. Međutim, meni je na početku kad sam došao u BiH, meni je bilo teško, preteško da naučim jezik. Još uvijek imam probleme sa jezikom, ali opet mogu malo bolje da pričam. To da bi ja vratio u Tursku, to bi ja sve zaboravio i to nikad nisam htio, zato sam ovdje odlučio da nastavim, da živim. I dvije godine to trajalo, ali nekako smo izdržali i uspjeli smo. Sada će naš Džaner upoznati sa turskim jelima te nam otkriti zbog čega su posebna. U nas, u Turskoj, kad idete, na primjer, kad doner jedete, neki ima drugi ukus. A kad jedete naš način ćevapije, čufte, drugi ukus. Kad jedete kebab, drugi ukus. Svakog hrana ima drugi ukus, ali meso je meso, meso je isto. To samo razlike, znači začine, koji mi za svaki hranu koristimo drugi začin. I to se već godinama, davno se probalo i uspjelo i tako to nastavi godinama. Ovo su jela koja Bosanci i Hercegovci najviše traže. I meni je bilo na početku malo smiješno. Kod nas, na primjer, lahmađun, turska pizza koju mi kažemo, baš tanki onaj tijesto i na tom ide faširano i začine. Ovdje su lokalni ljudi većinom probali jesti sa viljuškom i sa nožem, a koji mi zamotamo i tako jedemo. I ja sam dvije godine, znači, sa rukavacima, znači, ljudima pokazao kako se to jede, kako se to ide. Čak sam to snimao i objavio sam na našu stranicu da to Raja zna. I sad sam ja vidio, znači većinom ljudi to više zna, čak kad sam ja sa majstorom pričao, rekao sam ovdje ljudi ne voli puno začina, nemoj molim te, nemoj praviti ljuto, on meni nije slušao, ali vidim pravi ukusno, znači, i mi smo dosta puta posvađali, znači nemoj to raditi, nemoj, i vidim, i on me sad reče nakon dvije godine, vidiš, naviklo se, i on je sad počelo, znači, sa začinom jesti. I pravit ćemo iz krušno peć, pošto imamo krušno peć, iz krušno peć sjeskano meso ćemo praviti to posebno, znači hrane koji većinom muštere dolazi ovdje da jedu. Mi za svake meso kad nabavimo, majstor to začin stavi i to posebno ulje sve i njehov sos ide. I to se čeka otprilike dan, dva, zavisi koji hrana pravi. I poslije tog, znači on pripremi tijesto svoj način. I to se čeka otprilike 5-6 sati i onda kad to nadođe i on to fino razlači i stavi meso i pravi u krušnoj peć, za par minuta se peče. Baš poput svake druge nacionalne kuhinje, i Turska ima svoje karakteristične slatke specijalitete i deserte. Svježe voće veoma je zastupljeno, osobito lubenice, marelice i hurme. Ipak osnovu čine deserti s baklavom na vrhu popisa slatkiša.